Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljam iz šume. A u šumi smo zato što danas govorimo o medijima koji su zapravo jedna šuma informacija, manipulacija interesa, utjecaja i politike. Ali zato što šumi komunikacija između stvarnosti i onoga što nam se u raznim medijima prezentira kao stvarnost. A konačna žrtva te distorzije je istina. Oko 90% ljudi u Hrvatskoj koji prate vijesti to najviše čine preko raznih internetskih portala. Tu prednjače indeks jutarnji 24 sata, dnevni HRT portal, net, večernji itd. Možda baš zbog svih navedenih događa se da ako pitate ljude u koga imaju najmanje povjerenja, oni odgovaraju u medije. I ako ih pitate koja se struka najčešće povezuje s lažima, manipulacijama i podvalama, osim politike, reći će vam novinarska. E pa zato danas razgovaramo s nekim tko je dio tog svijeta o medijima dakle i njihovim vlasnicima, o cenzuri i slobodi govora, o fact checkerima i dezinformacijama te o nekim konkretnim aferama. Razgovaramo s obiteljskim čovjekom, poduzetnikom, političkim komentatorom, konzervativcem i katolikom te kako sam kaže bivšim fetusom Matom Mićem. Mediji u Hrvatskoj su odraz našeg društva u cjelini. Koliko su nam neuređene institucije, bilo političke, bilo društvene institucije, koliko nam je neuređeno tržište, toliko su neuređeni i mediji. Jednostavno nemoguće je medije bilo kao poslovne subjekte, bilo kao nekve nositelje društvene uloge, informiranje, edukacije izdvojiti iz društva kao takvoga. I zato mislim da i ne mogu davati u potpunosti onu sliku koju bi pogotovo neko tradicionalan ili vjerni katolik htio od medija, zato što u ovom sekulariziranom društvu oni uopće ne nude nikakvu duhovnu dimenziju, što znači da automatski važan dio informacije nedostaje. A s druge strane, onaj nekakav materijal, materijalni vid, svjetovni vid informacije koju, koju nam daju, je dosta površan zato što su mediji u velikoj mjeri i ljudski i financijski podkapacitirani za raditi ozbiljan posao kakav bi trebali raditi. Evo prva stvar koja mi padne na pamet je da zapravo nekad ste imali cijeli niz sektorskih novinara koji više desetljeća prate jedan sektor, jednu industriju, rad jednog ministarstva ili jedne političke stranke. I jako dobro znaju kakve su se promjene mjene događale kroz godine dok dan stoga nema uglavnom novinari skaču s teme na temu često mijenjaju redakcije velika je fluktuacija ljudi i zbog toga zapravo gubite dio tog institucionalnog pamćenja i ono što bi rekao faktograf na facebooku onda nedostaje kontekst jako je teško objasniti nekakvu promjenu u kojem se točno kontekstu ona događa jer nema tih ljudi koji bi nam objasnili širi kontekst nekakvih promjena unatrag nekoliko desetljeća da bi prosječni gledatelj, slušatelj, čitatelj mogao imati punu informaciju i da bi mogao prihvatiti sa određenim povjerenjem to što je od medija dobio, mora imati zapravo jako puno vlastitoga znanja, jako široku naobrazbu, što e, kod dijela ljudi nije slučaj, a dio ljudi se jednostavno ne stigne posvetiti konzumiranju medija toliko sustavno, da, da dakle, određenoj temi pristupaju vrlo studiozno, ozbiljno i izdvajaju jako puno svoga dnevnog vremena da bi se informirali. Mi smo navikli od zapravo informaciju primiti i nastaviti dalje sa svojim životom. Nitko se ne želi određenoj temi, članku ili reportaži posveti tri sata da sada razmotri iz više uglova da, da se informira toliko detaljno da bi mogao prihvatiti zapravo informaciju zdravo za gotovo. Naš je zapravo sada veliki problem i ono što ja smatram da, da si moramo svi skupa posvijestiti je da informacija koju smo od medija dobili je samo dio ukupne informacije. To nije cjelokupna informacija. To je jedan pogled na informaciju, na određeno zbivanje ili je to samo jedan mali segment onoga što se doista događa. Dakle, ne treba prihvaćati vijest, informaciju kao nešto kao apsolutnu istinu ili kao ne, objektivnu istinu što naravno mediji ni ne mogu pružiti, već treba to prihvatiti kao samo dio jednog složenijeg mozaika kojeg onda slažemo prikupljajući sa strane još neke druge informacije. evo recimo sad upravo na tom slučaju afere zambija kad gledamo izvještavanje mainstream medija ne možemo mi reći da su oni ignorirali temu ne možemo reći čak ni da su ignorirali sve aspekte te određene te vrlo bitne teme trgovine djecom ali ono što mislim da možemo reći je da se vidi unutar svake redakcije, unutar svakog medija da je bilo potpuno različitih pogleda na situaciju. Neko će smatrati da je to razvodnjavanje vrlo bitne teme i, i velike afere trenutno, dok će drugi reći pa zašto ne bismo imali više pogleda na istu stvar. Imamo tu, naravno i, i, i sama tema je multidimenzionalna, imamo dimenziju samih posvojitelja njih osmera koji su privedeni u Zambi i njihovo kaznenog postupka, imamo dimenziju dimenziju nerada, odnosno nemara hrvatskih institucija. Imamo dimenziju obhođenja izvršne vlasti e, prema onome e, što se događa i imamo tu nekakvu širu društvenu dimenziju moralnosti takve prakse. Dakle, evo sad, sam, na samom tom pitanju mi imamo nekoliko dimenzija koje nije problem jesu li mediji njih sve e, obradili. Pitanje je na što se stavlja fokus. I tu, naravno, ovisno i o našim nekakvim svjetonazorskim postavkama, mi želimo da fokus bude na jednoj od, od tih dimenzija malo više nego na onim drugima i naravno da to tako funkcionira i mediji i oni sukladno su e, svjetonazoru i afinitetima vlastitih ljudi stavljaju onda fokus na neke od e, tih dimenzija, ali ja Moram priznati da ne možemo reći da je sve to ostalo neobrađeno. Ne postoji niti jedan mainstream medij u Hrvatskoj koji nije sve te dimenzije obradio. Samo je pitanje koliko je intenzivno i koliko temeljito to svako od njih. Apsolutno se na, na, na ovoj temi posvajanja iz Konga i slučaja pritvorenih u Zambiji vide dvije svjetonazorske strane. Jedna promatra cijeli slučaj kao slučaj spašavanja djece kao nekakvu karitativnu humanitarnu djelatnost, dok druga strana smatra da je riječ o trgovini ljudima. Ja sam naravno na ovoj strani koja smatra da čovjek nije roba i ne možemo zbog nezahvalne materijalne situacije za određenu cijenu čovjeka translocirati s jedne lokacije na drugu i reći da smo mu tako pomogli. Čovjek nije isključivo materijalno biće i ne znači da će neko djete ako ga iz nezavidne siromašne situacije preselimo negdje gdje će imati Playstation, da smo mu tako pomogli iako smo ga pomaknuli zapravo preko noći u potpuno drugčije kulturološko okruženje, ali i ja tu nastupam iz svoje svjetonazorske perspektive, ja bih rekao da se i u medijima vidi taj rastjep i postoje novinari i urednici koji smatraju da je takva praksa moralno neprihvatljiva i društveno loša dok ova druga strana koja je dominantno ljevo liberalna smatra da apsolutno je to jedan humani čin koji smo trebamo nastaviti podržavati. Oni u tome ne vide nikakav veliki problem, iako konvencije za zaštitu djece upravo ističu da međunarodno, međudržavno posvojenje mora biti posljednje rješenje za zbrinjavanje djece koje su u teškoj situaciji u državama Trećeg svijeta. Dakle, Haška konvencija i svi drugi međunarodni dokumenti izričito kažu da to mora biti posljednje rješenje, a ovdje vidimo da je to zapravo prvo biološke roditelje se na neki način financijski potpomogne ili ih se a, nagovori da u nekom trenutku daju dijete često i uz, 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 uz lažnu informaciju da ga daju samo privremeno, da ga se zbrine u, u tamo gdje će njemu biti bolje a zapravo to bi trebalo biti posljednje što ćemo učiniti da pomognemo toj djeci da imaju ispunjen život i jedno zdravo, normalno odrastanje, a ne prva stvar. U članku 13 zakona o medijima stoji da javnost ima pravo na informacije o poslovanju nakladnika. U članku 14 piše: Nakladnik je obvezan putem medija najmanje jednom u svakoj kalendarskoj godini obavijestiti javnost o vlasničkoj strukturi, poslovnim rezultatima, prosječnoj nakladi, odnosno prosječnoj slušanosti ili gledanosti. Dakle, ako je primjerice nekom nakladniku dobit porasla 18 puta u dvije godine, od recimo milijun kuna 2019. do recimo 18 milijuna 2021., i to usred pandemije i bez dodatnih oglašivača, bilo bi dakle pošteno i po zakonu da se o tome malo progovori, da se to istraži i u interesu javnosti osvjetli, da ne kažem lustrira. U protivnom, ostaje sumnja da se radi o nekim mutnim poslovima viših interesnih sfera ili stožaca. To je tek jedan mali primjer onoga što se svakodnevno događa iza kulisa. Pa kad govorimo o pandemiji koronavirusa, moje mišljenje da su se mediji jako iskompromitirali na toj temi zajedno sa znanstvenom zajednicom. E, donekle bih mogao razumijeti onaj inicijalni trenutak straha od nečeg novog, nepoznatog, kad se zbijalo redove, kad su u krajnjoj liniji javne vlasti pozivale na zbijanje redova. E, I mislim da su i ljudi, narod pokazivao je veliko razumijevanje prema toj taktici u tom trenutku. Sjećamo se i da se pozdravljalo sa prozora liječnike i medicinske sestre sestre. Nije tu postojalo velikog otpora tom jednom E, to jednoj taktici zajedničkog, uniformnog nastupa, unisonog prema nečem što je novo, nepoznato i potencijalno jako opasno. Ali kroz mjesec, dva je postalo prilično jasno da stvari nisu crno-bijele. E, e, dolazila su nova saznanja koja se apsolutno ignoriralo ili ocrnjivalo. I nakon toga smo, nažalost, došli do, bo, do, do istinske boljke hrvatskih medija. To je da oni kada nemaju sami kapaciteta shvatiti zapravo što je točno nekakav ispravan put iza kojega bi trebali stati, onda počnu puštati u eter sukob dviju strana, jer se i od sukoba dobro živi. Tako da smo to početne nekakve iz, vrlo otvorene podrške jednom pristupu, kasnije došli na otvoreni sukob dvaju pristupa koji su mediji, pustili, da se odvija u tom medijskom prostoru i da dodatno truje narod koji je tada već bio izluđen i lockdownom i raznim nelogičnim mjerama. Tako da mislim da su mediji, barem u Hrvatskoj, a po onome što smo vidjeli, rekao bi i u ostatku zapadnog svijeta, dosta nečasnu ulogu odigrali u pandemiji. Ona je uvjetovana različitim faktorima. Jedan od njih je naravno pritisak javnih vlasti za kojih znamo da se događao. S druge strane i veliki pritisak farmaceutske industrije na znanstvenu zajednicu, na liječnike pa onda i na medije. Tako da se u jednom trenutku zapravo ta rasprava pretvorila, pa vidjeli smo i na društvenim mrežama koje su dodatno pogoršale situaciju, u stvari na sukob nekakvog lobija i onih koji mu kontriraju čisto da mu kontriraju. Dakle tu su pri kraju te rasprave čak i svi argumenti više racionalni potpuno nestali iz vidokruga i sve se e, svelo na nabacivanje blatom i mediji su u tome odigrali vrlo bitnu i vrlo negativnu ulogu. Ja nemam saznanja o korupciji u medijima pri izvještavanju o pandemiji, ali ono što svi mi imamo saznanja, to je da je i sa razine Europske unije, pa i sa razine vlade Republike Hrvatske, dolazila pomoć svim gospodarskim subjektima. Kao što smo rekli, mediji su i gospodarski subjekti. Naravno da su oni tu u mnogo čemu slijedili i vlastitu financijsku poslovnu logiku, kao i drugi poslovni subjekti pritom zanemarivši možda u određenoj mjeri svoju informacijsku i svoju edukacijsku ulogu. I to je nešto o čemu kad razlučujemo kako pojedini mediji piše o kojoj tem jednostavno moramo stvari staviti u taj kontekst koji stalno spominjemo. Jedan od tih konteksta je dakle, da se pri zatvaranju ekonomije, pri ograničavanju prava na rad svim gospodarskim subjektima davao javni novac, novac poreznih obveznika, a među njima su bili i mediji, što je sasvim sigurno u određenoj mjeri utjecalo na njihovo izvještavanje. 6 milijuna eura ili oko 45 milijuna kuna su Ministarstvo kulture i medija i Agencija za elektroničke medije osigurali za tzv. uspostavu sustava provjere točnosti informacija ili laječki rečeno fact checkera. To su oni koji vam ograničavaju doseg objava na društvenim mrežama ili vas blokiraju i na drugi način prijavljuju ako govorite bilo što što se ne uklapa u službeni narativ. 45 milijuna kuna. Dakle dajemo da bi nam se ograničio slobodan javni govor. Ako ne vjerujete, provjerite sve na stranici Agencije za elektroničke medije. Natječaj traje do kraja travnja 2023. Dakle novaca ima, nedostaje samo kontekst. Pa kad pričamo o fact checkerima, uvijek moramo postaviti pitanje ko čekira fact checkere, ko njih nadgleda, ako oni već nadgledaju nas i naše slobodne izražavanje. Ja sam o tome i pisao u Večernjaku nekoliko navrata, ima i više godina, da se na to, kod tog fact checkinga događa, čak i uz najbolje namjere, opet se vraćamo na te dobre namjere, događa jedna prevara budući da nitko ne može, nema kapaciteta provjeriti sve tvrdnje koje se izreknu u medijskom, javnom, političkom prostoru. I samim time da sa istim kriterijima pristupate jednoj i drugoj strani, recimo političkog spektra, ali ih nejednako često provjeravate, ispašće da, čak da su kriteriji identični, da ovi drugi više lažu samo zato što ih vi više provjeravate. Tako da se tu događa jedna manipulacija čak i na toj e, osnovnoj razini filtriranja kog ćemo uopće provjeravati. A da ne kažem da svi ti fact checkeri nastupaju i sa određenim svjetonazorskim postavkama, tako da i vrlo često svjesno manipuliraju što vidimo i u Hrvatskoj u praksi i, i, i ograničavaju slobodu govora. E, to osnivanje, ja ga zovem, ministarstva istine, strane hrvatskih državnih tijela i institucija koje bi trebalo provjeravati kao isto nezavisno tijelo meni je to apsolutno neprihvatljivo ne mislim da to može dovesti do bilo čega dobroga osim da politika neovisno koja Lijeva, desna, neovisno koja stranka, zapravo kontroliraju slobodu govora puno više nego što bi trebali. I čine to već preko raznih gatekeepera u medijima, sada će to činiti i na internetu koji je još uvijek relativno slobodan, upravo preko dogovora s velikim opet korporacijama koje su vlasnici društvenih mreža, dakle u nekakvom bilateralnom dogovoru između neke Vlade i nekakvog privatnog giganta nastaje zapravo brana слободи говора што е абсолютно неприхватливо. Ja moram priznat da s obzirom da sam spadam na tu uh, kršćansko-konzervativnu scenu i desni dio spektra, još me nikad nisu uspjeli na Facebooku dohvatiti da sam ovaj, rekao nešto što bi oni mogli proglasiti uh, manipulacijom, da nedostaje kontekst ili tako nešto. Tako da do sad me uh, nikad nisu ograničili u slobodnom izražavanju na, uh, na društvenim mrežama. Bilo na Facebooku, bilo na Twitteru, ali isto tako to što sam to nisam doživio ne znači da nisam svjedočio da drugi ljudi potpuno neosnovano dožive upravo to i smatram da se vrijedi boriti ne samo za sebe, nego se moramo boriti za sve ljude oko sebe, pa tako i one koje, dakle, iako se nešto nama nije dogodilo, ako vidimo da se nepravda i loša praksa događaju drugim ljudima, moramo o tome otvoreno govoriti i protiv toga se boriti što ja i činim. Što se tiče vlasničke strukture medija u Hrvatskoj, naravno da je bitno znati taj poslovni kontekst jer se preko medija ostvaruju određeni ne samo politički nego i korporativni poslovni e, interesi, ali je kao i u većini zapadnih država koji put nije lako ući u trag zapravo ko je stvarni vlasnik jer je e, e, ja, to je nekakvo javno lice. Eh, onaj koji je dostupan kao prvi vlasnik je možda samo dio jednog šireg fonda, šire priče za koje stoji opet neki hedge fond, neki kapital koji onda iza njega opet stoje različiti investitori i slično. Tako da nije lako ući eh, ni u Hrvatskoj, ali ni u zapadnim zemljama eh, u, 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 stvarnu, u stvarnu vlasničku strukturu medija. Eh, treba biti jasno u tom smislu otvoren i reći da je kod nas još to manje transparentno nego nego na zapadu. I ono što mene osobno zabrinjava je da nema tu više puno domaćeg kapitala u hrvatskim medijima, što jasno znači da se povećava nekakav strani interes u hrvatskom medijskom prostoru, koji nije često samo poslovni, nego i politički, sigurnosni i, i sl. A ono što me posebno zabrinjava, to je ulaz, sve veći ulazak srbijanskog kapitala u hrvatske medije, što je apsolutna sigurnosna prijetnja našoj državi i o čemu se svaki odgovorni vlastodržac treba početi ti vrlo brzo brinuti i razmišljati o tome jer nije to slučajnost da u nekoliko medijskih kuća u Hrvatskoj ubrzano ulazi srbijanski kapital. Ulazak bilo kakvog većeg kapitala na jedan dio tržišta stranog kapitala može biti dio i, i u pravilu jest dio šire političke sigurnosne priče. Znamo da je ulazak ruskog kapitala na hrvatsko energetsko tržište utjecano određene politička zbivanja u Hrvatskoj, pa sad vidimo u kakvoj je situaciji. Sjetimo se recimo LNG terminala na Krku protiv kojega su se dizali tada upravo ljudi koji, iza kojih je stajao uh, ruski kapital u energetici jer nisu htjeli da mi imamo diversificirano tržište kao država dakle da možemo dobiti i američki ili arapski ukapljeni plin nego je e, bilo bitno nas zadržati u tje, e, isključivo vezanima uz, uz ruske energente tako i u slučaju medija ako dolazi iz određenog dijela svijeta velika investicija isključivo u jedan sektor tu je jasno da se radi o, o određenom političkom ili sigurnosnom pitanju zato kažem svaka odgovorna vlast neovisno lijeva desna neovisno koja stranka, trebala bi o tome jako voditi račun. George Soros je jednom izjavio kako nije zadovoljan uloženim novcem u financiranje mnogih medija i nevladenih udruga u Hrvatskoj i to zbog toga što, citat, nije smanjen utjecaj katoličke crkve u hrvatskom društvu. Kraj citata. Njegova organizacija u Hrvatskoj je samo u razdoblju od 1992. do 2002. uložila gotovo 50 milijuna dolara u razne nevladene organizacije, programe, stipendije i projekte, Cilj – društveni inženjering, politički utjecaj, borba protiv tzv. jakih identiteta, obitelji, države i religije, posebno katoličke crkve. I danas se mnoge udruge u Hrvatskoj koje djeluju kao spin-off ili tvrtke kćeri Soroševog otvorenog društva financiraju iz te zaklade, te djeluju parapolitički, te inficiraju Hrvatsko društvo svojim idejama i angažmanom. S druge strane, možemo se zapitati koristi li katolička crkva u Hrvatskoj svoj medijski potencijal na pravi način. Kako komuniciraju naši pastiri i svećenici? Šute li lajci kad bi trebali govoriti? Zabijamo li autogolove zbog kojih gubimo utakmice? Pa puno se toga u katoličkim medijima u Hrvatskoj može i mora činiti bolje. Ono što mi nekako na prvu uh, uh, pada na pamet uvijek kad pričamo o tim katoličkim medijima ističemo nedostatak kvalitetnog uh, informativnog programa. Informativni program je taj koji oblikuje uh, uh, mišljenje ljudi o stvarnosti oko njih, o društvu, o promjenama u društvu i ozbiljan informativni program traži ozbiljna sredstva traži ozbiljne kadrove, ali u slučaju katoličkih medija traži nešto drukčiji pristup nego što imamo kod svjetovnih medija dok bojim se da mi to u Hrvatskoj za sad nemamo informativni program u katoličkim medijima u Hrvatskoj ili je nepostojeći ili je prilično svjetovan. Dakle, čujete isti tip vijesti, na isti način prezentirate kao da slušate, prezentirane kao da slušate bilo koji svjetovni medij. Dok ipak bi on trebao uh, imati jednu katoličku dimenziju, uh, gledati se sve ono što se oko nas biva i gledati i prezentirati kroz prizmu socijalnog nauka crkve koji je neiscrpno vrelo. Dakle, to je ono što nama nedostaje, jedan doista katolički Informativni, informativni program. A što se tiče pobožnosti, duhovnosti i nove evangelizacije, to mislim da su stvari obećavajuće. Se kreću u jednom dobrom smjeru. Ne možemo, ne možemo reći da naši katolički mediji uz sav nedostatak resursa ne rade dobar posao na tom polju, ali po pitanju informative pred nama je još velik posao. Pa komunikacija katoličke hjerarhije u, u, u Hrvatskoj je dosta rezervirana. Ne bih samo rekao medijska komunikacija, nego komunikacija prema laicima općenito. Mislim da to još uvijek uh, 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 vrijedi određena podjela na koju se naviklo iz bivših vremena. To je da su klerici klerici, a laici lajci i da kad se radi o nekakvim društvenim pitanjima, dakle ne pričamo o evangelizaciji, o pobožnosti, nego o društvenim pitanjima, da se tu nema nekog velikog povjerenja u, u, još uvijek u suradnju s laikatom. Tako dakle, da je komunikacija prema laicima sama po sebi rezervirana, a općenito šira komunikacija u medijskom prostoru pogotovo. Dakle, mi smo imali ne mali broj slučajeva koji su se događali u tim njedrima crkve u Hrvata koji su se doslovno na kapaljku izvlačile informacije. E, rekao bih da su čak i neki svećenici koji su obrazovani na najvišim crkvenim institucijama u komunikologiji jednostavno gurnuti u drugi plan. Dakle, sama crkva ih je školovala za nešto za što ih onda ne koristi. E, e, tako da u tom smislu tu nedostaje medijske strategije, to je mislim prilično bjelo dano, da crkva vrlo rezervirano komunicira, što nije dobro jer danas živimo u svijetu kada su Svaki čovjek je medij za sebe, mi sa društvenim kanalima, društvenim mrežama smo mediji za sebe, više se ništa ne može staviti u treći plan ili prikriti. I u tom smislu crkva mora biti otvorenija, proaktivnijom, kvalitetnijom komunikacijom zapravo sebe i štiti od nekakve nove reputacijske štete koja bi mogla nastati uslijed nekakvih skandala koji se ne komuniciraju dobro a pa nije tajna da crkvena hijerarhija i javne vlasti imaju nekakve uzajamne interese i suradnje mislim da nije tajna ni to da se o ključnim društvenim problemima razgovaraju dogovaraju vidimo da se ti susreti redovno odvijaju ali crkvena komunikacija nije toliki problem samo suradnje crkve sa javnim vlastima koja se mora događati nego mislim da je to jednostavno problem samog ustroja crkve crkvene hijerarhije koji je još uvijek dosta feudalan i koji te nekakve sveobuhvatne društvene probleme i mjene koje se događaju gleda dosta partikularno, ne gleda ih kao cjelinu na koju treba proaktivno se tome suprotstaviti odnosno proaktivno komunicirati, bilo svoju podršku nekim promjenama bilo otpor, nego se tu još uvijek svatko gleda isključivo svoje dvorište i zato mi ne možemo dobiti jedan kvalitetan sveobuhvatan pristup. Mislim da svaki katolički medij da bi ga mogli u, u potpunosti smatrati katolički mora biti slobodan ona koja je neslobodan ne može biti ni katolički, da se tako možda banalno izrazim. Dakle, a da bi bio slobodan mora biti neovisan bilo od korporativnih sponzora, bilo od politike, što znači da ga moraju financirati vjernici. I tu se vraćamo na taj naš još uvijek socijalistički mentalitet gdje mi nismo navikli nešto financirati, htjeli bismo informaciju besplatno, ali moramo biti svjesni da taj netko ko nam tu informaciju pruža, pogotovo ako je ona kvalitetna, ipak ima nekakve troškovi, mora od nečega živjeti. Dakle, mislim da je budućnost definitivno u tome da potpomognemo financijski kroz sustav pretplata naše katoličke medije, da ih tako učinimo neovisnima i od politike i od korporativnih sponzora. Veliki broj medija u Hrvatskoj nije u hrvatskom vlasništvu ili je pod utjecajem stranog kapitala s posve specifičnim poslovnim i ideološkim agendama. To je ne samo svjetonazorsko, nego i sigurnosno pitanje. U tom smislu ne možemo govoriti o nekom hrvatskom medijskom suverenitetu. Drugo, većina naroda gleda u jednom smjeru, ali nam mediji konstantno pomiću glavu u drugom, usmjeravajući nam pažnju i stvarajući nam predođbe o svijetu i o nama samima. To nije ni malo stvar. Što bismo stoga trebali učiniti? Puno toga. Ali o tome nekom drugom prilikom, da ne bismo sada na kraju emisije pokazali kronične simptome trebalo bizma. Svako dobro i srdačan pozdrav!